Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Tko odozgor dolazi, on je iznad sviju. Tko je sa zemlje, zemaljski je i zemaljski govori. Tko dolazi s neba, on je iznad sviju. Što je vidio i čuo, zato svjedoči. A svjedočanstva njegova nitko ne prima. Tko primi njegovo svjedočanstvo, potvrđuje da je Bog istinit. Uistinu, onaj koga Bog posla, Božje riječi govori, jer Bog duha ne daje na mjeru. Otac ljubi sina i sve je predao u ruku njegovu. Tko vjeruje u sina, ima vječni život. A tko neće da vjeruje u sina, neće vidjeti života. Gnjev Boži ostaje na njemu. Što znači vjerovati u Sina Božjega, vjerovati u Isusa? Da li mi uistinu vjerujemo da je Isus Krist pravi Bog, pravi čovjek? Da je On Bog naš, naš stvoritelj, naš otkupitelj, da je On objava lica očeva, da smo dobili pristup Bogu upravo po Isusu Kristu. Vjerovati u Isusa Krista znači priznavati ga Bogom, priznavati ga svojim spasiteljem, svojim otkupiteljem i glavnim smislom svoga života. Vjerovati u Sina Božjega znači vjerovati u Boga koji je ljubav, Boga koji se upravo u svome Sinu objavio. Da li vjerujemo svim svojim srcem u Isusa? Da li nam je On na prvome mjestu? Vjerovati u Isusa Krista znači staviti ga na prvo mjesto u svom životu. A nama je često puta puno toga drugoga ispred Boga. I to je na neki način idolopoklonstvo koje spriječava pravu vjeru u Isusa Krista. Onaj ko vjeruje u Isusa Krista, njemu je On na prvome mjestu. I onda sve ostalo biva blagoslovljeno i dolazi na svoje pravo mjesto. Pa promisli da li dovoljno vjeruješ u Isusa Krista na taj način, kako ga slaviš, kako ga ljubiš. Da li ideš na svetu misu radosno, sa zahvaljivanjem, da ideš slaviti Boga, hvaliti, zahvaljivati prije svega u Euharistiji, u osobnoj molitvi, u zajedničkoj molitvi. Ali vjerovati Isusa Krista znači potvrđivati tu vjeru i svojim životom. Prepoznavati Isusa u potrebitima, biti tu, nasljedovati Isusa. Njegov primjer služenja, služiti drugima, kao što je On došao nama služiti i dati primjer. Također, vjerovati u Isusa Krista podrazumijeva i širenje njegovog kraljevstva, njegovog poslanja koje nam je dao, da pronosimo njegovo ime ovim svijetom, da budemo glasnici Krista živoga i uskrsloga u ovome svijetu. Uz vjerovati također dolazi nam i pojam povjerenja, imati povjerenja u Isusa Krista. Da li mu vjerujemo, da li smo mu predali svoj život i svoje korake, da ih On upravlja? Zapitamo se, tu često puta malo štekamo po pitanju povjerenja i predanja. Često puta smo i opterećeni, i zabrinuti, i uplašeni i nedostaje nam praktične vjere u konkretnim situacijama. Pa molimo Gospodina da umnoži našu vjeru i da možemo Boga Isusa Krista ispovijedati, priznavati i klanjati mu se u duhu istini i slaviti ga čitavim svojim životom. Prati naš projekt Pod smokvom i osluhni Isusa prisutnoga u njegove riječi, u riječi Evanđelja. Svako dobro, Božji blagoslov.